Gospodine, molim te, daj nam mudrosti kako bismo uistinu mogli razumjeti tvoje riječi koje si nam tako milostivo predao u tvojoj Bibliji. Daj da ih razumijemo i prihvatimo onako kako su date, kako bi ih mogli ugraditi u svoje živote i živjeti prema njima, a meni molim te daj riječitosti da kroz mene poteku tvoje riječi, a ne moje, kako bi mogao prenijeti tvoju misao onako kako si ju i dao. Sve u tvoje ime i na tvoju slavu. Otvorimo naše Biblije i pođemo u čitanje iz Evanđelja po Luki. Čitat ćemo iz prvog poglavlja, 67. do 79. stiha Zaharijin hvalospjev. Tu nalazimo. Zaharija, njegov otac, napuni se Duhom Svetim i reče proročke riječi. Blagoslovljen neka je Gospodin Izraelov Bog. On pohodi svoj narod, pripravi mu otkup. Rog spasenja podiže za nas, u kući svojega sluge Davida. Spasenje od naših neprijatelja i iz ruke naših mrzitelja. Kao što je od davnine obećao na usta svetih proroka, tako se htjede smilovati našim ocima i spomenuti se svoga svetoga saveza, zakletve kojom je prisegao Abrahamu, našem ocu, da će nam dati da se izbavimo iz ruku neprijatelja i da mu služimo bez straha u svetosti i pravednosti sve dane svojega života. Dijete moje, ti ćeš se zvati prorok Svevišnjega. Ići ćeš pred Gospodinom da mu pripraviš putove. Da doneseš vijest spasenja njegovom narodu u oproštenju njegovih grijeha. Po dubokom milosrđu našega Boga. Pohodio nas je istok s visine da obasja one koje sjede u noći i u smrtnoj sjeni. Da uputi naše korake na put mira. Ovo je sveta Božja, nadahnuta, savršena i uvijek dostatna riječ istine. I svi Božji ljudi su na to rekli amen. Možete sada sjesti, molim vas. Prošli puta smo razmatrali tekst iz Ivanovog evanđelja pod nazivom Ja sam svjetlo svijet. I vidjeli smo kako se Isus u Ivanovom evanđelju u 5. poglavlju poziva na 4 svjedoka koji jamče kako je on, Isus, uistinu Krist, uistinu onaj od Boga obećani Mesija, spasitelj svijeta, koji će osloboditi svoj narod od grijeha. Pročitajmo taj tekst ponovo. Dakle, Ivan, 5. poglavlje, 31. do 39. stiha. Ako ja svjedočim sam za sebe, moje svjedočanstvo nije istinito. Drugi je koji svjedoči za mene i znam da je istinito svjedočanstvo kojim svjedoči za mene. Vi poslaste k Ivanu i on posvjedoči za istinu. Ali ja ne trebam svjedočanstva od čovjeka. Ja govorim samo o tom da se vi spasite. On je bio svjetiljka koja gori i svijetli. A vi se htjedoste radovati samo za čas radovati u njenu svijetlu. Ja imam svjedočanstvo veće od Ivana. Djela koja mi dade otac da ih izvršim. Ta djela koja ja činim svjedoče za mene. Da me je poslao otac. Tako otac koji me posla sam posvjedoči za mene. Ali njegova glasa nikad niste čuli. Ni njegova lica vidjeli. I njegova riječ ne ostaje u vama, jer ne vjerujete onome koga on posla. Istražujte pisma, jer mislite da imate u njima vječni život. Upravo su ona koja svjedoče za mene. Ovdje vidimo kako Isus govori onima koji su izrazili nevjerovanje u njegovo mesijanstvo, u to kako je on taj koji je poslan od Boga,
kako je on taj obećani spasitelj kojeg je Bog navješćavao još od vremena pada čovjeka i posuda u Starome Zavetu govorio kako će doći spasitelj i navješćavao to kako ćemo ga moći prepoznati. I Isus ovdje govori kako im daje ne dva svjedoka, kao što zahtjeva Stari Zavjet. Božja riječ tako kaže da se za sve što se treba svjedočiti, trebaju naći dva svjedoka. On im daje četiri svjedoka. Prvi svjedok kojeg im daje je Ivan, koji svjedoči za Isusa, Ivan Krstitelj. Ivan koji kaže u prvom poglavlju, ja sam to vidio i zato svjedočim. Ovaj je sin Boži. Drugi svjedok su Isusova vlastita djela, koje mu je Bog dao da ih čini. Ona svjedoče za njega. Dakle, činio je čuda, sva ta čudesa koja je počinio od pretvaranja vode u vino preko stvaranja hrane za tisuće ljudi, praktično ni iz čega, pa do hoda po vodi, do uskrsavanja mrtvih ljudi i zapovijedanja prirodom, kao kad je zapovjedio Oluji da prestane i istog trenutka je prestala. Dakle, to svjedoči Isusova vlastita djela, čudesa, svjedoče da je on uistinu spasitelj. Treći svjedok kojeg Isus ovdje navodi je Bog Otac osobno. On svjedoči o Isusu. Kao kad je u Matejevom evanđelju izjavio prilikom Isusovog krštenja, ovo je moj voljeni sin, s njim sam potpuno zadovoljan. No? I posljednji, četvrti svjedok kojeg Isus navodi ovdje, su pisma, same knjige Staroga Zavjeta, sva ona obećanja i navještenja, svi oni opisi dolazećeg Mesije, kako sam rekao, od Božih osobnih riječi zmiji i Evi, preko obećanja Abrahamu i Jakovu u knjizi Brojeva, preko psalama u kojima obećava judino žezlo, pa sve do detaljnog opisa Mesije u Izaiji i na mnogim drugim mjestima. I prilikom te propovjedi sam vam rekao, obećao, kako ću morati napraviti cijelu jednu seriju učenja o tim obećanjima o Isusu i o ostvarenju tih obećanja. Rekao sam vam kako mislim da ih je više od 50 u cijeloj Bibliji. Nema ih 50. Malo sam istraživao i pronašao sam kako neki teolozi su izbrojali da u Starom Zavjetu postoji više od 300 proročanstva o Isusu. Pritom svako to pojedino proročanstvo govori o nevjerovatnim stvarima. Nevjerovatnim u smislu kako je stvarno slabo moguće da se tako nešto desi. Naprimjer, mučit će ga, tući, bičevati, razapet će ga na križu i probosti kopljem, a ni jedna kost mu neće biti slomljena. Slabo vjerojatno. Ili, na primjer, djevica će roditi sina. To je uistinu slabo vjerojatno, jel da? Ali koliko je vjerojatno da se ostvare sva, baš sva, proročanstva o istinu? Dakle, nije da su se ostvorila mnoga ili neka proročanstva data u Starom Zavjetu. Ostvarila su se baš sva. I kada se pitamo koliko je to slabo, vjerojatno da sve ostvare baš sva, jel? Nama, običnim ljudima, ljudima koji baš ne razumijemo zakonitosti statistike, to zvuči kao aha, jedno slabo vjerojatno proročanstvo plus drugo slabo vjerojatno proročanstvo plus treće, peto, stoto. Pa nama to zvuči kao da je i dalje uistinu slabo vjerojatno da će se sve to zajedno ostvariti. Ali koliko je to slabo vjerojatno?
Sva ta proročanstva su toliko određena i zato toliko nevjerojatna, da je matematička vjerojatnost da Isus ispuni čak i nekoliko njih, a kamoli sva, zapanjujuće nevjerojatna. Običnim jezikom mi bismo danas rekli nemoguća. Naprimjer, koliko je vjerojatno da nam sada ovoga trena na vrata zakuca neki čovjek koji se zove, ne znam, Pero Perić i koji ima madež na obrazu i povez preko oka. Pa pretpostavljam kako stvarno postoji čovjek s tim imenom, sa tim povezom i madežom, ja ga ne poznajem, ali ne mislim da je apsolutno nemoguće da takav čovjek postoji. Ali otkud baš on na baš našim vratima u ovome trenutku? Mogli bismo reći kako je to praktično nemoguće, iako je samo jako, jako slabo vjerojatno. Jedan znanstvenik, matematičar, zove se Peter Stoner. On je predstojnik odjela za matematiku i astronomiju na koleđu u Pasadeni, u gradu u Americi, u Kaliforniji. Jel? On je kršćanin i strastven ljubitelj biblijskih proročanstava. Posvetio se jednoj ideji i zaposlio, dao tu zadaću 600 svojih studenata. Stoner je proučavao samo 8 određenih proročanstava u Isusu. O Isusu u Bibliji. Samo 8 njih, zbog toga što više od 8, takav broj ljudi, 600 studenata i on koji ih predvodi, ne bi mogli obraditi, ne bi mogli izračunati sve njihove međuodnose. Dakle, odabrali su tih 8 od svih postojećih. I došli su do krajnje konzervativnih vrijednosti. Nisu odlazili izvan vrlo standardnih načina izračunavanja. Došli su do konzervativnih vrijednosti ispunjenja svakog od tih pojedinih čudesa koja su se dogodila. Koliko je vjerno da se to i to desi. Recimo, koliko je vjerojatno da se to desi jednom u milion slučajeva. No? I došli do određenih brojeva. I zatim su razmotrili vjerojatnost da se u nekome, konkretno u Isusu naravno, ispuni baš svih, samo tih 8 proročanstava tokom njegovog života ovdje na zemlji. Zaključak njihovog istraživanja je bio zapanjujući. Izgled, šanse, mogućnosti da će iko ikada, a ne unutar jednoga života ljudskoga, ispuniti tih 8 proročanstava, bili su 1:10:17. Što je to 10:17 potenciju? Svi smo, vjerujem, učili eksponente u školi. U principu nije komplicirano. Svi znamo koliko je 10 na kvadrat. Kvadrat kao površina tla. 10 puta 10, 100. Kvadratna kuća koja ima jednu stranu drugu dugu 10 i drugu stranu dugu 10 metara ima 100 kvadrata. 100 metara kvadratnih, jednostavno. 10 na treću kao kubični metar vode. 10 puta 10 puta 10 je 1000. Bazen koji je dug 10 metara i širok 10 metara, i ako je dubok 10 metara, imat će 1000 kubičnih metara vode. 1000 kubika, 1000 tona. 10:17 je broj iza kojeg imamo 17 nula. Ovo je taj broj. Toliko je malo vjerojatno da se ostvari ono što je 10:17. To je nespretan i teško čitljiv broj, pa ga jednostavno i pišemo kao 10:17 potenciju. To je jednostavniji način pisanja istog ovog broja, a ovo je opisan
izraz, što on zapravo predstavlja. Ali koliko je to? Kako si predočiti, kako zamisliti tu vjerojatnost 1:10:17? Možemo zamisliti koliko je vjerojatno da će autobus doći unutar sljedećih 5 minuta ako znamo da vozi svakih 20 minuta. No, možemo si predočiti koliko je to vjerojatno. Kolika je dakle vjerojatnost 1:10:17? Ako uzmemo toliku količinu kovanica od 5 eura i označimo samo jednu od njih, pa uzmemo sve te kovanice i prospemo ih jednako po cijeloj Europi, po cijelom kontinentu. Tih kovanica će svugdje biti toliko da će cijela Europa biti pokrivena tim kovanicama otprilike do koljena. Razumijete? Svugdje, u svakoj sobi, na svakoj livadi, u svakoj rijeci, na svakoj planini, kovanica od 5 eura jednostavno do koljena svakom čovjeku. I onda u tom trenutku kažete nekome, idi kamo hoćeš, bilo gdje po cijeloj Europi i odaberi jednu, bilo koju kovanicu od tih i donesi je. Vjerojatnost da će donijeti baš onu označenu, onu jednu među svima njima, je upravo 1:10:17 potenciju. Puno prije će nam na vrata pokucati naš Pero Perić zajedno sa svojim madežom i povezom. Jel? I to je izračun samo za 8 proročanstava, a ima ih mnogo više, 300-tinjak. Upravo istu tu šansu bi proroci imali da napišu danas tih 8 proročanstava, bilo kakvih 8 proročanstava, no? I da se ona ostvare, da se sva ona, svih tih 8, ostvare u bilo kojem čovjeku. Od njihovog dana do sadašnjeg vremena. Pod uvjetom da su pisali koristeći vlastitu mudrost. Dakle, zaključak može biti samo jedan. Ta mudrost nije bila njihova mudrost. Ta proročanstva su nam dana od više mudrosti, od Boga. Čovjek je nesposoban stvoriti takva proročanstva pa da se ostvare. I ta proročanstva ćemo proučavati u ovom serijalu. Nećemo proučavati koliko je vjerojatno da se ona, svako pojedino, ostvare. Već ćemo vidjeti gdje su u Bibliji dana i gdje su u Bibliji na kraju krajeva ostvarena. Dakle, ne plašite se, neće biti matematike. Jel? Krenimo dakle u naš stvarni i najdraži posao. Proučavanje i razumijevanje Božje riječi. Možemo početi sa proročanstvima koja navještaju Isusovo rođenje. Ne samo što je Isusovo Kristovo čudesno rođenje proročanski najavljeno, već vidimo kako se Bog brinuo za Kristovu liniju, Kristovo rodoslovno stablo, od samoga početka. Sjećate se kako smo prije proučavali kako nam Matej daje Isusovo kraljevsko rodoslovlje, od Abrahama preko Davida pa sve do Josipova, Isusovog zamjenskog, zemaljskog oca, jel? Isto tako smo proučavajući Lukino evanđelje vidjeli Isusovo rodoslovlje po majci, sve do Adama, do prvog čovjeka. Pođemo u prvih 8 proročanstava o Isusovom rođenju. Prvo proročanstvo koje imamo jest kako će narodi biti blagoslovljeni kroz Abrahamovu lozu. Dakle, ne jedan narod, ne neki narod, nego narodi. Pođimo u to proročanstvo, postanak 12. poglavlje.
Dovoljno nam je da pročitamo 3. stih. Kaže, Bog govori Abrahamu, daje mu obećanje, daje to proročanstvo i kaže mu, blagoslovit ću one koje tebe blagoslivljaju, dobro, i prokliću oni koji tebe proklinju. Opasno. U tebi će biti blagoslovljena sva plemena na zemlji. Kako u jednom čovjeku mogu biti blagoslovljena baš sva plemena na zemlji? Plemena je mnogo i tada ih je bilo, naročito danas. Koliko ima naroda i različitih nacionalnih grupa? Kako sva ona mogu biti blagoslovljena po jednom čovjeku, po Abrahamu? Po čovjeku koji je pastir u izgubljenoj nedođiji, u tada još nepostojećoj zemlji, jednostavno nekakav pastir koji čuva ovce i Bog mu obećava da će sva plemena na zemlji biti blagoslovljena po njemu. Kako to? To je ispunjeno. Naravno, znamo po kome, ali pođemo vidjeti gdje nam Biblija naravno govori o tome. Hajmo u Djela apostolska. To možemo vidjeti u 3. poglavlju. Hm? 25. i 26. stih. Kaže, vi ste sinovi proroka. Dobro. Tu se obraća židovima, kršćanima, ljudima koji ga slijede, svojim učenicima. Vi ste sinovi proroka. Oni to razumiju, oni to misle, oni to smatraju. Znaju da u Starom Zavjetu mnogi proroci su proricali i oni su sljedbenici tog naroda. Razumijemo? Vi ste sinovi proroka i saveza što ga sklopi Bog s vašim ocima. I to im je jasno. I s time se jako ponosi. Kad reče Abrahamu, po tvojim potomcima bit će blagoslovljeni svi narodi na zemlji. Dobro, oni se toga sjećaju. Oni poznaju svaku riječ koja je zapisana u Starom Zavjetu. Što više, oni koji proučavaju Božju riječ među njima, znaju te riječi naizust. Ne trebaju se prisjećati i listati po Bibliji da bi znali što je Bog obećao Abrahamu. Dakle, to znaju da su blagoslovljeni svi narodi. Ali oni su narod Židova i oni žele spasenje za sebe. Oni žele Boga za sebe. Njihov Bog je samo njihov Bog. Ovo im baš ne leži. Hm? No, Bog je rekao, po vašim potomcima će biti blagoslovljeni svi narodi na zemlji. Vama najprije. Bog podiže svojega slugu i posla ga da vas blagoslovi. Da vas blagoslivlja, te da se svaki od vas obrati od svojih pakosti. Dakle, prvo je Bog poslan Židovima. Prvo je Isus Krist. No? Poslan Židovima. Ali ne samo njima. Dakle, znamo kako nam Biblija i na drugim mjestima govori. Kako prvo Židovima, pa onda i Grcima. Tako su nazivali sve ostale narode. I kako će po njima, po Kristu, po njihovom narodu, što je obećano Abrahamu, biti blagoslovljeni svi narodi na zemlji. Hm? Tako da vidimo ovdje u Djelima apostolskima kako se to i obistinjuje. To obećanje koje je Bog dao Abrahamu, Isus sada ostvaruje.
kaže kako će židovima najprije, ne jedinima, nego njima najprije, će Bog podići svoga slugu Isusa Krista i posla ga da vas blagoslivlja, da svaki se od vas obrati od svojih pakosti, od svojih neprijateljstava prema Bogu. Ali oni su samo prvi. Oni nisu jedini. Bog nije ekskluzivno, isključivo židovski Bog. Bog je Bog svih naroda. Znači, među svakim pojedinim narodom će biti onih koji će biti spašeni. Ne može se desiti da bude dakle neki narod na zemlji među kojima neće uopće biti ni jedan čovjek spašen. Velika misao. Pođemo dalje. Božji savez s Izakovim precima. Pođemo jednostavno pogledati to proročanstvo. Opet u knjigu Postanka. To je u 17. poglavlju, kao što vidimo. Tu u 17. poglavlju pročitajmo 19. stih. Dakle, ovaj stih ovdje je Božji odgovor. Čitamo ga onako kako je dat. Da ja ne pridodajem svoje. Ali Bog odgovori. Ne, Sara, žena tvoja, rodit će ti sina. I ti mu nadjeni ime Izak. S njim ću sklopiti vječni savez. Što će vrijediti i za njegove potomke. Znači, ne potomak, nego potomci. To je, dakle, obećanje Božjeg saveza Izaku i njegovim potomcima u množini. Dakle, Bog ovdje obećava svoj savez. Vidimo kako, nekoliko ključnih stvari. Vidimo kako Bog u potpunosti inicira taj savez. On nije međusobni dogovor. U smislu, ja ću ovo, ti ćeš ono. Nego Bog jednostavno obećaje svoj savez. I on je dat Izaku i njegovim potomcima u množini. Bog to čini po svojoj slobodnoj volji, samo inicijativno, i jednostavno predaje to obećanje saveza. I vidimo kako se to obistinjuje u poslanici Rimljanima. Pođemo tamo. Rimljanima u 9. poglavlju. Tu u 9. poglavlju, drugi dio 6. pa tamo do 8. stiha. Ovaj prvi dio koji preskačemo glasi ne kao da je zakazala Božja riječ. Taj dio nam nije važan jer objašnjava ono što je bilo malo prije rečeno. Ono što za čim tragamo u ovom trenutku je odatle dalje. Kaže, jer nisu svi Izraelci oni koji su od Izraela. Kako sada to? Izraelski nacionalizam. Današnji nacionalizmi, današnji nacionalisti su tek sjena onog nacionalnog osjećaja kojeg su imali Izraelci sami. Jer su znali i osjećali da su Božji odabrani narod. A svi ostali, bez iznimke, svi ostali su pogani u Božoj nemilosti. Tako su doživljavali sebe, tako su doživljavali druge narode. Ovdje Isus govori, dobro, date su Isusove riječi, no?
nisu svi Izraelci oni koji su od Izraela. Dakle, niti su sva djeca koji su Abrahamovi potomci. Dakle, s jedne strane, Božji narod nisu samo Izraelci. S druge strane, nisu svi koji su Izraelci uistinu Abrahamova djeca. Drugim riječima, ima onih u izraelskom narodu koji ne pripadaju Bogu, ima onih izvan židovskog naroda koji pripadaju Bogu. Ponovo, nisu svi Izraelci oni koji su od Izraela, niti su svi djeca koji su Abrahamovi potomci, nego po Izaku zvaće se tvoje potomstvo. Aha, tu vidimo ostvarenje onoga što je bilo obećano tamo u postanku u 17. poglavlju. To jest, nisu oni djeca Božja koji su po tijelu djeca, po tijelu u smislu pripadaju izraelskom narodu, nego djeca obećanja, ne djeca naroda, ne djeca židova, niti ekskluzivno djeca židova, niti sva djeca židova. Među židovima ima spašenih, ali isto tako i u svakom drugom narodu ima spašenih. Ponovo, to je taj osmi stih. To jest, nisu oni djeca Božja koja su po tijelu djeca, po židovskom tijelu, jel? Nego djeca obećanja računaju se u potomstvo. Dakle, Jakovljevo djeca, oni kojima je obećano vječno, zauvijek obećano, svim njegovim potomcima, je obećano to Božje nasljeđe. Oni nisu pripadnici samo židovskog naroda, nego ih ima među svim narodima. Isto tako nisu svi u židovskom narodu potomci, nego su po tom duhovnom obećanju. Djeca obećanja računaju se u potomstvo. Dakle, po Izaku zvaće se Izakovo potomstvo. Mi smo Izakovi potomci. Znači li to da imamo židovske krvi? Najvjerojatnije velika većina među nama nema. Što ne znači da nismo Izakovi potomci. Djeca obećanja. To je ono što smo mi. Hajmo vidjeti treće proročanstvo. Narodi će biti blagoslovljeni kroz Jakovljevo potomstvo. To proročanstvo koje Bog Jakovu obećava, možemo vidjeti u knjizi Postanka također u 28. poglavlju. Vjerujem da nam je dovoljan samo 14. stih. Da. 28. poglavlje knjige Postanka, 14. stih. Tu nalazimo. Potomstva tvojega, Bog govori Izaku, će biti kao praha na zemlji. Prema zapadu i istoku, sjeveru i jugu ti ćeš se raširiti. U tebi i u potomcima tvojima bit će blagoslovljena sva plemena na zemlji. Dakle, ovo nije obećanje o širenju samog židovskog naroda. Ovo obećanje to sadržava, ali ovo obećanje nije samo o širenju židovskog naroda posvuda po svijetu, pa će ih biti svuda, pa će ih zbog toga se namnožiti i bit će ih kao praha na zemlji. Ne, vrlo jasno kaže da će po njima biti blagoslovljena sva plemena na zemlji. Dakle, svi narodi, svaki pojedini narod će biti blagoslovljen kroz Jakovljevo potomstvo.
Isus je Jakov potomak, to razumijemo. Tako da nismo mi spašeni po Jakovu. Mi smo njegovi potomci. Ne tjelesni, ali duhovni, definitivno. Dakle, to je proročanstvo koje vidimo. Hajmo vidjeti ispunjenje tog proročanstva. Pođimo u Evanđelje po Luki. Luka nam, to je na početku u trećem poglavlju, on nam tu u 34. stihu nabraja, to je ono Isusovo rodoslovlje o kojem sam govorio. Rodoslovlje po kojem vidimo kako je od Adama i Eve došao Isus Krist. I vidimo to nabrajanje od početka, od 23. stiha, kada se kaže, kada je Isus počeo svoje djelo, imao je oko 30 godina, smatrali su ga Josipovim sinom, što znači da je bio nasljednik Josipa i njegove krvi. Josip ga je prihvaćao kao svojega sina. I onda nabraja dalje tko su bili preci Josipovi. Kaže, ovaj je bio Elijev sin, ovaj je Matatov, i da sada ne nabrajam tako ime za imenom, no, vidimo tu, tamo u 31. stihu i Davida, kralja Davida, no, no ono što nam je ključno za ovu poantu koju ovdje tražimo, je u 34. stihu, kaže da je Juda, u 34. stihu, ovaj je bio Jakovljev. Dakle, Jakov, kojem je obećano ono što smo vidjeli u 28. poglavlju knjige Postanka, vidimo kako je Jakov Isusov predak. Dakle, razumijemo tu liniju po kojoj je Isus došao i razumijemo kako onda uistinu može biti obećano ono što je Bog, kako može biti ostvareno, ono što je Bog Jakovu obećao, da će po njegovim potomcima biti blagoslovljena sva plemena na zemlji. Idemo dalje. Hajmo vidjeti četvrto proročanstvo. Žezlo će doći po Judinom plemenu. Svi znamo što je žezlo, to je onaj simbolični štap kojim kralj vizualno potvrđuje svoje kraljevanje. To je znak kralja. Znamo kako je proročanstvo dato u Postanku, na kraju knjige Postanka. To je 49. poglavlje, da? Da, 49. poglavlje. Tu od 8. poglavlja nadalje. Razumijemo što se dešava. Jakov daje blagoslove ili nedostatke blagoslova nekima. Ali u svakom slučaju dijeli nasljedstvo. Ne samo tjelesno nasljedstvo, nego govori o sudbini svih svojih priznatih nasljednika. Neću ih u ovome trenutku nazvati sinovima, iako većina njih to jest, nego njegovih 12 plemena koje će se razviti. Dakle, ono što nam je naročito interesantno ovdje je što je sa Judom, sa jednim od tih 12 plemena, jednim od 12 Jakovljevih, Izraelovih sinova. Odnosno nasljednika, jer su mu dvojca unuci, a ne sinovi. Osmi do 10. stiha. Kaže, ali tebe, Juda, hvalit će tvoja braća. Ruka će ti biti za vratom tvojih neprijateljima. I klanjat će se pred tobom sinovi tvojega oca. Znači, neprijatelji
ga neće nadjačati, a sinovi njegovog oca, njega samoga, jel? Jakova, Izraela, jel? Će ga poštovati, cijeniti, klanjat će se pred njime. Opisuje ga dalje u 9. stihu. Mlad je lav Juda. Znači, poput lava. Kao što lav dominira, tako Juda. Od pljena si se uzdigao, sine moj. Ti gospodariš, ti posjeduješ. A onda se spusti i leže kao lav, kao lavica. Nema zapravo protivnika kojem se mora suprotstavljati. On gospodari autoritativno. I danas lava zovemo kraljem životinja, iako je to isključivo u slikovitom smislu. Najopasnija životinja na ovome svijetu je ipak čovjek, zar ne? Njega dražiti, tko da se usudi? Nitko se ne usuđuje dražiti lava. Opet slikovito. Kaže 10. stih. Neće odstupiti žezlo od Jude, niti vladalački štap od njegovih nogu. Znači, Juda i njegovi nasljednici će kraljevati i neće prestati biti kraljevi. Uvijek će imati tu vlast koja im je dana. Sve dok ne dođe onaj kome pripada. Kome pripada što? Nije rečeno. Kojemu pripada to žezlo? Taj kraljevski znak, taj simbol vladanja, ta moć, ta jurisdikcija, potpuno zapovijedanje. Kaže, dok ne dođe onaj kome pripada i kome će se pokoravati židovski narod? Ne. Narodi. Dakle, narodi. Ne jedan narod, ne nekoliko naroda, nego je ovdje dato mnoštvo u cjelini. Tako lingvistički glasi u originalu. Svi narodi će se pokoravati. I uistinu, u svim narodima će biti, među svim narodima će biti onih koji se pokoravaju Isusu Kristu, koji ga zovu svojim gospodin. A jednoga dana svi će jezici priznati i svače koljena kleknuti. Tako da, bez iznimke, da, stvarno, njemu će se pokoravati narodi. Vidimo kako se to obećava. Hajmo vidjeti gdje vidimo, mi znamo da se to ispunjava, nama je to jasno, ali hajmo vidjeti gdje nam Biblija govori o tom ispunjenju te ideje. U Luku, 3. poglavlje. Tu, dovoljan nam je isti onaj tekst koji smo čitali i prije. Dakle, Isusovo rodoslovlje. Spomenuo sam Davida, koji se nalazi u tom rodoslovlju, na početku rodoslovlja ili na njegovom kraju, kada ga čitamo prema kraju, je naravno Adam, prvi stvoreni čovjek, sve do Isusovog oca, zemaljskog oca, koji ga je prihvatio za svoga sina ovdje na zemlji. No, u svakom slučaju, tražimo ovdje u 33. stihu, kaže ovaj Aminadabov, ovaj Adminov, ovaj Arnijev, ovaj Herosov, ovaj Perosov, ovaj Judin. Tu vidimo da je Juda bio dio preteča. Jedan dio od Isusovog rodoslovlja, član Isusovog rodoslovlja, jedan od njegovih prapradjedova. Juda, Josipov brat, onog Josipa kojeg je Bog odveo u Egipat, da sada ne kompliciram sa odnosom sa njegovom braćom. Dakle, Juda, Josipov brat, Jakovljev sin, Izraelov, Jakovljev, jel? On je Isusov predak. Prihvaća se, broj se, zna se da je prema ovome popisu
vidi se da je on njegov pra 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 djed. Dakle, razumijemo kako žezlo do Krista, Kristovo pravo na vladanje i jedan od razloga zbog čega su Židovi za vrijeme Krista očekivali kako će on preuzeti zemaljsku vlast, kako će on uspostaviti Judi nezavisnost od Rima, kraljevstvo. Ne, njegovo, Kristovo kraljevstvo će trajati dovijeka. Zemaljska kraljevstva se stvaraju, traju i prestaju, bez iznimke. Njegovo kraljevstvo će trajati vječno. Hajmo u sljedeće proročanstvo. Kako će Davidovo potomstvo će imati vječno kraljevstvo? Dakle, to proročanstvo možemo ga naći u knjizi o Samuelu. Dakle, Samuel, kraljevi, to nam je Samuel, druga knjiga o Samuelu. Jednostavno je knjiga podijeljena na dva dijela, prvi i drugi dio knjige. U sedmom poglavlju, tu nam je ključan 12. i 13. stih. Kaže, kad se navrše tvoji dani i počineš kod svojih otaca, odredit ću tvojega tjelesnoga sina tvojim nasljednikom i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. On će sagraditi kuću mome imenu i ja ću učvrstiti njegovo kraljevsko prijestolje za sva vremena. Kako to može biti? Kada znamo da zemaljska kraljevstva se stvaraju, traju i prestaju, kao što sam malo prije rekao. Ovdje ne govori o prolaznom zemaljskom kraljevstvu, nego kako će Davidovom sinu, kome se Bog ovdje obraća, biti dato kraljevstvo koje će biti čvrsto, učvršćeno za sva vremena, vječno će trajati. Jedini način da neko kraljevstvo vječno traje je da bude Božje kraljevstvo, ne ljudsko. Još jednu stvar možemo prepoznati u ovome tekstu. Dakle, kada se navrše tvoji dani, kada počineš kod svojih otaca, Davide, kada umreš, odredit ću tvoga tjelesnog sina tvojim nasljednikom, znači tjelesnog sina, biološkog sina, i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. Dobro, znači kralj David će imati, odnosno ima sina koji će biti potvrđen kao njegov nasljednik i njegovo kraljevstvo će biti utvrđeno. On će sagraditi kuću mojemu imenu. Tko je sagradio hram u Jeruzalemu, prvi hram? Ne David, nego Solomon, njegov sin. Dakle, ispunjavaju se ove riječi. No, ono što nam je ključno je, kaže, ja ću učvrstiti njegovo kraljevstvo prijestolje za sva vremena. Dakle, to je to proročanstvo koje je ovdje dato, na koje se koncentriramo. Jel? Pođimo u ispunjenje toga proročanstva za koje znamo da se je ispunilo. Idemo vidjeti kako nam Božja riječ govori da je to proročanstvo uistinu i ostvareno. Idemo na početak Novog Zavjeta u Evanđelje po Mateju, prvo poglavlje. Dakle, tu u prvom poglavlju, prvi stih, kaže, rodoslovlje Isusa Krista, Davidova sina, sina Abrahamova. Naravno, David je živio mnogo godina prije Isusa Krista. Kako onda Isus Krist može biti Davidov sin? Znači da je Davidov potomak. Sin ne znači doslovno sin tijela, nego sin loze.
Razumijemo, brojeći čitavo ovo rodoslovlje Kristovo, jasno nam se kaže kako od Abrahama do Davida imamo 14 naraštaja, imamo isto tako 14 naraštaja pokoljenja od kralja Davida pa do progonstva u Babilon, i kako imamo 14 naraštaja od progonstva, odnosno povratka iz Babilona, pa do rođenja Isusa Krista. Dakle, znamo točno koliko puta je David Isusov pra, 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 28 puta pradjed. I po toj liniji vidimo to kraljevstvo, kraljevsko žezlo, kraljevsko prijestolje koje se predaje, koje je ustanovljeno od Davidovog vremena, od obećanja koje je Bog dao Davidu, odnosno za njegovog sina Solomona, vječno kraljevstvo, koje se ostvaruje po ovoj liniji koja je ovdje data. Dakle, i David je Isusov prapra, velim, 28 puta pradjed. Zbog toga je to ostvareno u Isusu Kristu. I njegovo kraljevstvo neće imati kraja. Tako da je Isus Krist naš vječni kralj. Pođemo vidjeti još nekoliko proročanstava. Hajmo u šesto. Djevica će roditi sina po imenu Emanuel, što znači Bog s nama. Proročanstvo nalazimo u knjizi proroka Izaije. Izaija nam u 7. poglavlju u 7. poglavlju u 14. stihu, čitajte ostale stihove u svoje vrijeme da biste razumjeli cjelinu te priče, te povijesti. 14. stih nam kaže: zato će vam sam svemogući dati znak. Dakle, rođenje Krista nije samo izvršenje Božje volje, nego je dat i znak koji to označava. Dat će znak. Evo, djevica će začeti i roditi sina i nadjenut će mu se ime Emanuel. Dakle, vrlo jasno i jednoznačno. Mi znamo kako djevice ne rađaju djecu. No ovdje Bog govori upravo o tome kako će se roditi netko po djevici, po ženi koja još nije imala muškarca. I taj će se nazvati Emanuel. Naravno, znamo kako ispunjenje tog obećanja datog ovdje, koje Bog naziva znakom, simbolom, znakovitim, po kome ćemo moći prepoznati, po kome čovjek može prepoznati Isusa Krista, svoga Mesiju, u Luki, to je na početku, u prvom poglavlju. Prvo poglavlje, 35. stih. Dakle, anđeo odgovara Mariji i kaže kako će se to dogoditi, da će ona začeti i roditi sina. Kaže: Duh Sveti će doći na tebe i sila Svevišnjega će te osjeniti. Zato će se i sveto što će se roditi od tebe zvati Sin Boži. Dakle, anđeo ovdje jasno govori djevici, ženi po imenu Marija, koja je bila djevica, koja nije imala muža, kako će roditi bez toga da spozna muškarca, već će je sila Svevišnjega osjeniti.
po Duhu Svetome, po Božjoj volji. Dakle, vidimo to ostvarenje, obećanje koje je dato, da će djevica roditi sina. Jedno od tih proročanstava po kojem prepoznajemo dolazak Isusa Krista. Jedna stvar, zašto se onda naš spasitelj zove Isus na hebrejskom, židovskom Yeshua, a ne Emanuel? Zašto ga ne zovemo Emanuel Krist, nego Isus Krist? Izaija kaže, nadjenut će mu se ime, bit će zvan, Bog s nama, Emanuel. U Luki, anđeo kaže, zvaće se Sin Boži. Kada kažemo Isus Krist, Sin Boži, mi ga zovemo po tom navještenom imenu. Bog koji je s nama. Bog osobno. Riječ i svjetlost koja se otjelotvorila i nastanila među nama. Tako da ne postoji nekakav konflikt između ta dva imena. Te dvije ideje označavaju istu stvar. Emanuel i Isus je Bog s nama, odnosno Sin Boži. Hajmo vidjeti sljedeće proročanstvo. Mesija će doći iz Egipta. Pomalo neobično. Kako će Mesija doći iz Egipta ukoliko Mesija treba biti židovski čovjek židovske krvi? No, Hošea nam daje to obećanje, to proroštvo. Daniel Hošea. Hošea u 11. poglavlju. Da, 11. poglavlje. Je. 11. poglavlje, prvi stih. Kaže, kad je Izrael bio mlad, zavolio sam ga i pozvao svojega sina iz Egipta. Mnogi čitaju ove riječi i kažu kako se tu govori o, ne o proroštvu, već o tome kako je Bog izveo svoj narod iz Egipta. Dakle, kako mi možemo znati da Hošea ovdje govori o proroštvu, o navještanju dolaska Mesije. Jer, velim, mogli bismo pomisliti kako govori o izvođenju Božjega naroda iz egipatskog ropstva za vrijeme Mojsija. Izrael kao pleme je bio dijete, mlad narod. Mogli bismo reći da je Hošea pisao te riječi koje mu je dao Bog i možda Hošea nije imao ni pojma kako piše točno to proročanstvo. Pisao je ono što mu je Bog rekao. Možda je Hošea uistinu i sam mislio, dobro, Bog hoće da to napišem, aha, to znači, to govori o Božjem izvođenju njegovog naroda iz ropstva, dobro, evo pišem. No, kad Matej piše o tome kako je Isus doveden iz Egipta, pođimo tamo, Matej, drugo poglavlje. U drugom poglavlju, 14. i 15. stih, razumijemo što se dešava. Pročitajmo od 13. stiha. Kad su oni otišli, javi se Josipu u snu gospodnji anđeo, dakle Boga obavještava o tome i kaže, ustani, uzmi dijete i njegovu majku. Pazite, uvijek se govori o djetetu i njegovoj majci. Ne o majci i njenom djetetu. A? Dijete je ono koje je važno. I bježi u Egipat. Ostani onda dok ti ne kažem, jer će Herod tražiti dijete, a ne majku, da ga pogubi. Tada on ustade, Josip, jel? Uze još u noći dijete i njegovu majku.
i ode u Egipat. Ondje ostane do Herodove smrti. Tako se trebalo ispuniti ono što je gospodin rekao preko svoga proroka. Hoše, očigledno. Iz Egipta dozvah svojega sina. Dakle, kada Matej piše o tome kako je Isus doveden iz Egipta, kada je imao otprilike 2 godine, to znamo prema dokumentiranom vremenu kada je umro Herod. Dakle, to vrijeme kada je Isus doveden iz Egipta, možemo ga sada povezati s tim Hošejinim riječima. Vele, možda Hošeja nije imao pojma da zapravo navješta dolazak Mesije, nego je rekao, Bog hoće da zapišemo dolasku njegovog sina iz Egipta, napisao i zaključio, možda čak i on sam, velim, aha, to govori o našem dolasku dok smo bili kao djeca, Božja djeca, jao, mali narod, mlad narod. Vidimo koliko su ta dva događaja, toliko slična. Ona su previše slična da bi bili slučajnost. Bog ovdje otkriva svoje djelovanje u oba događaja, u proročanstvu i u ostvarenju tog proročanstva. Vidimo da nam je ovdje u Božoj istinitoj, čistoj riječi u Mateju rečeno pravo značenje, odnosno današnje značenje toga što je rečeno u Hošeji iz Egipta dozvah svoga sina. Pogledajmo još jedno proročanstvo. 8. Kako će se Krist roditi u Betlehemu? Samo proročanstvo, hajmo ga pročitati u Miheju. Mihej, jedan od malih proroka, odmah ispred Habakuka. Tu u Miheju, u 5. poglavlju, na početku, nam Božja riječ kaže: a ti, Betleheme Efrato, najmanji među judinim krajevima, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti vladar u Izraelu. Dobro, znači jedan od kraljeva u Izraelu će biti rođen u tom Betlehemu Efrati. Njegov je početak iz davne davnine, iz dana vječnosti. Dakle, on nema početka. On je iz vječnosti, od uvijek. Dakle, taj kraj koji će izaći, biti rođen u Betlehemu, u tom Betlehemu Efrati, će biti onaj koji postoji od uvijek, kojemu je početak u davnoj davnini, iz dana vječnosti. Ako je netko iz dana vječnosti, to znači doslovno da je vječan, od uvijek. Betlehem Efrata. Dakle, svi znamo za Betlehem. Zašto je Efrata? Bilo je više Betlehema. Kao što imamo Malu Suboticu, Podravsku Suboticu, u Srbiji na sjeveru imamo samo Suboticu, tako postoji i više Betlehema. Ovaj Betlehem Efrata je baš taj jedan. Usput, taj izraz Efrata, on na hebrejskom označava ideju plodnosti, mjesta gdje se rađa. Isus se tamo rodio. Znači, sam izraz Efrata, doslovno na hebrejskom jeziku, označava ideju plodnosti, rađanja. Isus se rodio u tom Betlehemu. Dakle, Betlehem, malo mjesto blizu Jeruzalema, kojih 7 km južno, Davidov grad. Dakle, najmanji među judinim krajevima. I to je bilo mjesto Davidove mladosti. David je tamo proveo mladost. I tamo je rođen Isus Krist.
Dakle, vidimo proročanstvo koje nam je dato u Miheju, 8 stoljeća prije Kristovog rođenja, i kako se 8 stoljeća kasnije to uistinu i ostvaruje. Možemo pogledati malo veći dio tog Matejevog drugog poglavlja, da bismo razumjeli u cjelini taj dio teksta. Matej drugo poglavlje, čitamo od početka, 1. do 6. stih. Kada se Isus udane kralja Heroda, Heroda velikog, velikog zbog toga što je puno gradio, ne zato što je bio dobar. Kada se Isus udane kralja Heroda bio rodio u Betlehemu u Judeji, dakle vidimo ostvarenje tog navještenja od prije 8 stoljeća. U Betlehemu u Judeji dođeše mudraci od istoka u Jeruzalem i upitaše, gdje je novorođeni židovski kralj? Oni su u skladu sa starim zavjetom vidjeli, prepoznavali sva ona mjesta gdje se obećava rođenje židovskog kralja. Židovi koji su posjedovali tu knjigu, čija je to trebala biti, temeljna knjiga njihove vjere, to nisu prepoznali. To su vidjeli mudraci kojima je to bilo dato. Negdje si istoka i došli u Jeruzalem i upitali, gdje je novorođeni židovski kralj? Vidio smo njegovu zvijezdu na istogu, zvijezde su uvijek navještavale velike događaje. I dođo smo poklonuti mu se. Kad je to čuo kralj Herod, uplaši se on i s njim sav Jeruzalem. Kakav kralj? Ja sam kralj. O čemu vi pričate? Kakav novi židovski kralj? Kaže, sabra sve svećeničke glavare i narodne književnike i upitaju ih gdje bi se trebao roditi Mesija. Oni mu odgovoriše, u Betlehemu, u Judeji. Jer ovako stoji pisano kod proroka. Ti, Betleheme, u zemlji Judinoj, nipošto ne si najmanje među knježevskim judinim gradovima, iz tebe će izaći knez koji će biti pastir nad mojim narodom Izraelom. Dakle, oni su znali taj tekst. Oni su znali što se obećava, ali im nije bilo dano po milosti Božoj da prepoznaju kada se to uistinu i dogodilo. Ljudima s istoka, nekim mudracima koji nisu pripadali židovskom narodu, je bila dana ta milost. I tu vidimo ostvarenje i tog proročanstva. Dakle, vidjeli smo danas 8, samo 8 proročanstva o Isusu, o njegovom rođenju i kako se svih 8 i obistinilo. Proučavali smo samo proročanstva, dakle, koje navještavaju Isusovo rođenje. Ostaje nam još mnoštvo različitih proročanstava za razmotriti i vidjeti kako su se ona ostvarila. Sljedeći put kada nastavljamo razmatrati proročanstvo o Isusu, vidjet ćemo što nam Biblija navješta, a ne što čovjek kaže, tumači. Jel? Dakle, što Biblija navješta i što se ostvaruje o Isusovoj službi, o Isusovoj smrti i uskrsnuću i, najmanje važno, Isusovoj ulozi u crkvi, tko je on u Kristovoj crkvi nama danas. Naravno, sve ono što je prorokovano o Isusu u Bibliji se uistinu i ostvarilo. Osim onih stvari koje će se tek ostvariti, za koje su navještene da će tek se obistiniti. Veselimo se tome što ćemo tome svjedočiti u vječnosti. Amen.